Veliki pozdrav ljudi, evo 11 na večer, uh, imam potrebu da snimim video, još jedan video danas, ovaj, ima ih dosta danas, ima nekoliko videa u onom dijelu kanala, samo za članove. Uh, by the way, Prokomentirat ću sad jednu temu. Za mene je ova tema jako važna, ali kad sam već spomenuo članove, ima jako puno novih ljudi. Novi ljudi tek ulaze u kriptovalute. Pojavilo se tih puno grupa, VIP grupa, ovakvih grupa, onakvih grupa, neke grupe se plaćaju, neki, ljudi masno neki naplaćuju svoje grupe tu po Balkanu, razno razne. I onda ljudi, neki novi ljudi u kriptu ne znaju što očekivati ovdje kad vide da se mogu učlaniti, evo stavit ću čisto da znate. Ovaj, što oni mogu očekivati ovdje? Ljudi. Nema dojava. Nikad nećete dobiti dojavu. Nikad nisam imao dojave, nemam dojave, nikad neću imati dojave. Nemam signale. Kakve signale? Ono kao neko mi signalizira iz neke, gru, iz neke, tamo projekta, kao mi ćemo ići na Binance pa će cijena skočiti, ajde ti to javit. Mislim što? Da neko ima signale, taj ne bi prodavao signale, zarađivao bi od signala, jel tako? Od mene nikad nećete dobiti konzultacije, jedan na jedan, da vam to ne daj Bože naplatim. neće dobiti ni besplatno, jer nikad nikog nisam konzultirao, ne konzultiram i nikad nikog neću konzultirati. Šta onda očekivati? Može da nekom pomognem složiti portfelj. Pa nema šanse. U životu nikom nisam složio portfelj. Neću vam čak ni dati mišljenje o vašem portfelju. Ono vi mi pošaljete koliko čega imate. Nema šanse. To je vaša stvar. Znači, nema dojava, nema informacija, nema signala. Pre-sale. Pre-sale grupe. To je sad popularno. Ono skupi se nas. Tisuću. Nađemo neki pre-sale. Uđemo svi. Onda ga hajpamo. Nabijemo mu likvidnost pa prodamo. Nema ni toga. Pa što onda možete opće očekivati kao član kanala Kripto Teme? Pitate se, jel tako, ako ste novi u kriptu, znate što možete očekivati? Samo da se družimo, da za vas imam uvijek posebne specijalne vijesti koje objavljujem samo za vas, da vam pokažem kad ja što kupujem, kad ja što prodajem, da imate uvid u ono što ja posjedujem na svojim novčanicima, live streamovi samo za članove, da, do, da, dolazite u live streamove, da postavljate pitanja, da svi zajedno dajemo odgovore, da pronalazimo rješenja, da se družimo, da smo svi jedna family i onda kroz to članstvo simbolično, zaista simbolično, 2 eura mjesečno, ovaj, da podržite razvoj kanala. I onda ja s tim novcem zapošljavam ljude, da nije bilo vaš članova, ne bi ni nas portal www.kriptoteme.io, to je ovo dolje što vam se vrti i tako dalje. I to je simbolika, simbolično članstvo, ali ako očekujete bilo što za uzvrat, neku dojavu informaciju, signale i tako dalje, slobodno zaobiđite ovu priču, to ovdje nećete pronaći. Međutim, što to mene sada muči? Ovako. Stavimo sa strane da li vi volite ili ne volite BitBoy kripto BitBoy Crypto je jedan od najvećih kanala u, u svijetu i tako dalje. Cijela ova trakavica sada koja se događa. Međutim, ja sad gledam neke stvari i ja se pitam nema youtubera na svijetu, nema medija na svijetu koji nije popratio ovu temu, nema Twittera jakog naloga koji nije, znači ako stavimo top 100, top 100 ljudi sa najjačim influensom u svijetu kripta, koji prate sada tu temu već nekoliko dana, ako, malo, ako znate engleski pratite i vi tu stvar, onda znate o čemu pričam, i ako ih sve stavimo na jedno mjesto, i procurili su sada i ovi audio uh, i audio i, i svašta sad tu samo izlaze informacije znači izlaze informacije i tako dalje i sad svi se bave sa temama svi se bave sa tim temama ko je koga preveslao ko je koga zafrkao sad je tu i neka i neka ljubavna afera isplivala uh, obiteljske stvari svašta tu isplivava sve pet poštujem međutim nije mi jasno da li je to slučajnost, da li je zla namjera, da li je bilo kakva namjera, da niti jedan jedini youtuber, da niti jedan jedini novinar, da niti jedan, nitko ko prati ovu priču i ko je preslušao sve te transkripte, sve to što je procurilo, da su svi bili gluhi očito na jednu rečenicu, na jednu rečenicu gdje je on izletio sa informacijama zbog kojih bi možda oni svi trebali završiti u zatvoru. A to je trenutak kad Bitboy kaže da je Jason iz Bitlaba, znači, da, znači uh, iz Hit Networka, znači Jason, jedan od glavnih ljudi, znači Jason i TJ su dvije, dvije glavne osobe u cijeloj kompaniji, da je Jason nedavno kreirao Bambi token, pump and dump šemu, i da je on to prešutio jer kao uh, I want my guys to succeed kao točno tako je rekao Bitbo je rekao kao ja sam htio da moji dečki uspiju kao u čemu da uspiju da uspiju napred pam dam šemu znači znao si šta se događa prešutio si ja gledam ja idem pogledat idem pogledati ovaj baš tu priču znači Bambi bam ovaj nedavno ja gledam stari moj pogledajte vi šta su oni napravili koju pump and dump prevaru su napravili ovdje, ekipa koja stoji, znači ekipa koja stoji iza kompanije koja je u vlasništvu brenda BitBoy i ekipa koja svakodnevno ljudima prenosi vijesti, ljudima željni informacija, ljudima željni osnova od kako koristiti novčanik do tokenomija, do vijesti, pa do makroslike Gary Genslera, Jerome Pavela, nemam pojma čega. Ljude sve živo zanima i oni su jedan od najvećih kanala na svijetu i ovaj, da ljudi koji stoji za te kompanije su kreatori pump and dump šeme, prevare, skema za koji se treba ići u zatvor i da jedan bitboy u audiju koji je pogledalo možda 500-600 ljudi u dva dana na svim živim kanalima kombinirano, to javno prizna i da niti jedan jedini youtuber, niti jedan jedini medij, da nitko ne postavi pitanje, čeka, čeka, čeka malo, bitboj, stavimo mi sa strane sve ovo. O čemu ti ovo pričaš? Kaka Bambi? Što je Jason napravio? FBI? SEC? Nemam pojma ko. Ajmo iskopat priču. Kužite. Tako da, ovaj, taj dio sam htio ovaj, vam reći, da nisam ja među onima koji su taj detalj propustili, jednostavno kad sam išao preslušavati, preslušavao sam ovako, znači ovako su mi uši stajali, svaki detalj, svaku rečenicu, jednostavno tu će još svašta, svašta, svašta isplivavati, definitivno. O, ovdje mi još stoji je ovo za, za postani član, samo da maknem, ali ako niste, učlanite se u kanal, ali svakako nemojte propustiti neki shorts video tu na kanalu. Ovaj, pogledajte, nemojte biti u zaostatku, pratimo se svakodnevno, dolaze velika vremena, luda vremena za kripto i bit će mi drago da ih podijelimo zajedno ovdje na kanalu. Ajte ljudi, vrijeme za spavanje, pozdrav!